Sretni smo što su naši zagrebački vatrogasci prihvatili naš poziv i izabrali ovako lijepo, inspirativno ime našoj maloj zebrici. Naime, kako bi im barem ovako simbolično zahvalili na svemu onome što rade i što su radili u sanaciji ovog potresa, ali i one svakodnevne suradnje koje mi kao ustanova imamo s njim u spašavanju divljih i domaćih životinja grada Zagreba, željeli smo da nam se pridruže izboru imena i na tome im zahvaljujem. Zahvaljujem i na svih 1000 prijedloga koje je bilo preko Facebooka stranice Zoološkog vrta grada Zagreba. Presretni smo s imenom, inspirativno je u ovom trenutku jedna iskra novog života, nove nade, ali se nadamo da će iskre frcati i u Zoološkom vrtu grada Zagreba i da će ovakve između naših stanovnika i da će ovakvih mladunaca biti još puno i da ćemo ih na ovako lijepi način predstaviti svima onima koji vole životinje i vole Zoološki vrt grada Zagreba. Svašta smo radili kao vatrogasci, ali ovo nam je prvi puta da smo kumovi jednoj divljoj životinji. Drago nam je da smo pozvali. Ime koje smo izabrali je Iskra, mislim da je ime ide uz našu profesiju, a ide uz ovo vrijeme, uz ovu nekakvu iskru novog života. Nadamo se da će Iskra imati dug i uspješan život u ovom prekrasnom zoološkom vrtu. Kad se situacija malo smiri, svakako ćemo doći u posjetu da je vidimo kako napreduje. Inače, jedna vrlo ozbiljna komisija vatrogasaca grada Zagreba uz par tajnih članova je dugo u noć vječala i tako smo došli do toga imena Iskra.